Razgranati algoritmi, drugi deo. Zadatak. Sastavi algoritam kojim se za zadatu x izračunava f po formuli. F jednako minus 2x za x manje ili jednako od 1, f jednako koren iz x na treći manje 2x za x veće od 1 i manje od 5 i apsolutna vrijednost od x za x veće ili jednako od 5. Prvi način. Oznaka za početak, ulazni algoritamski korak nam je x i ako je x manje ili jednako od 1, znači prvi uslov, računamo f po formuli minus 2x. Provjeravamo drugi uslov, da li je x veće od 1 i x manje od 5. Ukoliko jeste, računamo f po formuli koren iz x na treći manje 2x. I treća pitalica, znači da li je x veće ili jednako od 5. Ukoliko jeste, f je apsolutna vrijednost od x. Ispisujemo znači rezultat f i kraj algoritma. U ovom algoritmu sve tri pitalice će se izvršiti. Znači sve tri ove pitalice će se izvršiti bez obzira, znači ovdje koje x unesemo. Znači, zato nam je bolje ovaj drugi način koji ćemo sada pokazati, da vršimo znači isključivo, ukoliko znači nije ispunjen uslov prvi, prolazimo na sve ostale mogućnosti i tako dalje. Znači evo početak, ulazni algoritamski korak. Provjerimo da li je x manje ili jednako od 1. Ukoliko jeste, računamo f, ukoliko nije, onda provjeramo da li je x manje od 5. Već smo pokrili oblast x manje ili jednako od 1. Znači sada provjeramo od 1 do 5. Ukoliko je ispunjeno, računamo f po formuli koren iz x na treći manje 2x, a ukoliko nije, onda nam je samo ostalo x veće ili jednako od 5, pa nema potrebe da pitamo, nego samo računamo f po toj formuli, ispisujemo rezultat i kraj algoritma. Znači, ajde recimo da je x 0, da li je 0 manje ili jednako od 1, računa f i ispis i kraj. Ako smo uzeli recimo 3, da li je 3 manje ili jednako od 1, ne, da li je 3 manje od 5, da, računa po drugoj formuli, ispisuje rezultat i kraj. I recimo ako je x 7, da li je 7 manje ili jednako od 1, ne, da li je 7 manje od 5, ne, računa f jednako apsolutna vrijednost od 7, ispisuje rezultat i kraj. Znači ova varijanta je ona bolja varijanta gdje se vrši isključivost. Sljedeći primjer, data su tri prirodna broja a, b i c. Sastavite algoritam za izračunavanje zbira neparnih broja. Oznaka za početak, ulazi a, b i c, tri prirodna broja. Postavljamo promjenjivu z na 0, ona nam služi znači da sabiramo. Kada utvrdimo na neki broj neparan, dodajemo ga na sumu. Provjeramo da li je a neparan. Kako to radimo? Da li je a kada se podijeli sa 2 ostatak 1. Znači neparni brojevi kada se podijele sa 2 ostatak im je 1, za parne 0. Ukoliko je to ispunjeno, znači ukoliko je broj neparan, kažemo da je novi zbir stari zbir plus to a. Znači dodajemo a na zbir. Isto to radimo za b. Ukoliko je b neparno, dodajemo ga na zbir, znači novi zbir je stari zbir plus b. Isto to za c, znači novi zbir je stari zbir plus c. Ukoliko je c neparno, ispisujemo promjenjivu z i kraj algoritma. Recimo da smo unijeli vrijednosti 3, 4 i 5. Zbir je 0. Da li je 3 kada se podijeli sa 2 ostatak 1? Jeste. Novi zbir je stari zbir 0 plus 3 i sada je zbir 3. 4. Da li je 4 kada se podijeli sa 2 ostatak 0, ostatak 1? Nije. Znači ovdje prolazi dalje. Neće četvorku dodati na zbir. Petica, C5. Da li je 5 kada se podijeli sa 2 ostatak 1? Jeste. Novi zbir je stari zbir. 3 plus 5. Zbir je 8. Ovdje ispiše da je zbir 8 i kraj algoritma. Sljedeći zadatak. Sastavite algoritam kojim se za uneti redni broj mjeseca ispisuje broj dana u tom mjesecu. Ukoliko se unese drugi mjesec, provjeriti da li je godina prestupna. Znači ovdje nam je ulaz, mjesec i godina. I treba da ispišemo broj dana u tom mjesecu. Opet ćemo raditi na dva načina. Oznaka za početak i ulazni algoritamski korak je mjesec i godina. Prvo što ćemo da uradimo, provjeramo da li je mjesec onaj sa 31 dana. Znači ako je prvi, treći, peti, sedmi, osmi, ili 10. ili 12. mjesec, broj dana je 31. Ukoliko nije, provjeramo da li su mjeseci sa 30 dana, znači 4., 6., 9. i 11. Ukoliko je ispunjen ovaj uslov, znači broj dana u mjesecu je 30. Ako nije ispunjen nijedan od ovih uslova, znači da je mjesec drugi. Naravno smatramo da je unet ispravan mjesec, odnosno da M ima vrijednost od 1 do 12. I sada provjeramo, znači ako je drugi mjesec, provjeramo da li je godina prestupna. Godina je prestupna ako je deljiva sa 4 i nije deljiva sa 100, to je, ili ako je deljiva sa 400. Znači svaka godina koja je deljiva sa 400 je prestupna. Godine koje su deljive sa 4, osim onih koje su deljive sa 100. Znači recimo 2000 jeste prestupna jer je deljiva sa 400. 2004 je prestupna, 2008 je prestupna i tako dalje. 2100 nije prestupna, iako je deljiva sa 4, ali je deljiva i sa 100. Zato nije prestupna. Ukoliko smo utvrdili da je godina prestupna, onda je broj dana u tom mjesecu 29. Ukoliko nije prestupna, broj dana u mjesecu 28. Sve ovo povežemo, idemo na kraj, ispisujemo broj dana u tom mjesecu i kraj algoritma. To bi bio prvi način. Drugi način, naravno smatra se da je unet ispravan mjesec i godina kao i u prethodnom. Ukoliko to nije slučaj, morali bi da provjeravamo da li je mjesec veći ili jednak 1 i manji ili jednak 12. I sada pretpostavljamo da je broj dana 31. Tako ćemo da eliminišemo onu najveću pitalicu da provjeravamo da li je mjesec 1., 3., 5., 7., 8., 10. ili 12. Znači pretpostavili smo da je 31, pa sada provjeramo da li je mjesec 4., 6., 9. ili 11. sa 30 dana. Koliko jeste, onda promjenjiva brd ima vrijednost 30. Koliko nije, onda provjeramo da li je drugi mjesec. Pa ako je to tačno, provjeravamo da li je godina prestupna. Ukoliko je godina prestupna, ovo znači povezujemo na izlaz, ukoliko je godina prestupna, broj dana je 29. Ukoliko nije, broj dana je 28, ispisujemo broj dana i kraj algoritma. Provjerit ćemo ovaj primjer, recimo da smo unijeli treći mjesec 2020. Broj dana je 31. Da li je treći mjesec, da li je trojka jednako 4 ili 6 ili 9 ili 11? Ne. Da li je trojka jednako 2? Ne. Prolazi, broj dana ispisuje, znači 31 i kraj. Ako smo unijeli recimo šesti mjesec, broj dana je 31. Da li je 6 jednako 4 ili 6 jednako 6? Jeste. Ovdje, pošto su logički uslovi ili dovoljno da je 1 ispunjen pa da to bude ispunjeno, da, broj dana je 30 i ide na ispis i kraj algoritma. I varijanta drugi, dvojka mjesec, drugi i 2020. godina. Broj dana je 31. Da li je 2 jednako 4 ili 6 ili 9 ili 11? Ne. Da li je 2 jednako 2? Jeste. Provjerava se da li je godina prestupna 2020. 2020 je deljiva sa 4, a nije sa 100. Znači da je uslov ovaj ispunjen, nebitno da li je ovaj, nije, ali je uslov ispunjen pošto je bar jedan ovdje ispunjen ili, i onda će broj dana biti 29, ispisuje broj dana i kraj algoritma. Sljedeći primjer, data su 4 cijela broja, izračunati zbir dvocifrenih brojeva. Znači ovdje nam imamo u ulazu 4 cijela broja, treba da saberemo dvocifrene brojeve. Sličan primjer onom primjeru sa neparnim brojevima, znači prije nego što počnemo sabiramo, prostavljamo zbir na 0. I provjeravamo da li je broj dvocifren. Broj dvocifren ako je veći od 9 i manji od 100. Tako ćemo reći. Znači dva uslova, veći od 9 i manji od 100, mogli smo i veći ili jednako 10 i manji ili jednako 99. Koliko je to ispunjeno, dodajemo ga na zbir. Znači novi zbir je stari zbir plus a. Isto to uradimo za b, znači koliko je b dvocifren, dodajemo ga na zbir, novi zbir je stari zbir plus b. Ukoliko je c dvocifren, novi zbir je stari zbir plus c. Ukoliko je d dvocifren, novi zbir je stari zbir plus d, ispišemo taj zbir i kraj. Ukoliko nijedan od brojeva nije dvocifren, znači zbir je 0, ovi uslovi neće biti ispunjeni, ispisat će da je zbir 0 i kraj algoritma i zadaci za vežbe.